Evo, dobar dan svima. Vidimo jednu ogromnu nervozu kod premijera Plenkovića vezano uz ovu istragu u Ministarstvu kulture i vezano uz ministricu Obuljen. Da je tu sve čisto, jedan pametan premijer bi rekao da pušta institucije, u ovom slučaju Ured europskog javnog tužitelja, da odradi svoj posao, da utvrdi ima li kakvih nezakonitosti, ali on se prstima, noktima grebe da hrvatski DORH se dokopa tog predmeta i da ospori nadležnost Uredu europskog tužitelja, što pokazuje da ovdje nešto žestoko smrdi u tom slučaju i da se Plenković nečega boji. Pazite da sada hrvatski DORH i uzme taj predmet od Ureda europskog tužitelja, onaj prosvjed koji smo imali na Trgu Svetog Marka bi bio ništa što bi se dogodilo. Tako da Plenković se ponaša potpuno iracionalno, možemo samo pretpostaviti da je ovdje jedan veliki kriminal u pitanju. I ja se mogu našaliti i reći da kada se Plenković pita zašto europski istražitelji istražuju ministricu Obuljen, mogu mu reći da mu možda iz Europe oni za koje je smatrao da su mu prijatelji poručuju da je ta njegova korupcija prešla svaku mjeru i granicu i da reducira i svoj doživljaj, ali i svoje europske ambicije. Možda je to poruka. Tako da, što se tiče ovog slučaja, bit će zanimljivo ga pratiti. A ja sam kao predsjednik Antikorupcijskog vijeća imao i sastanke vezano uz vladavinu prava i mogu samo reći da su svi zgranuti Plenkovićevim izjavama gdje on odlučuje što je nadležnost, a što ne nadležnost jednog tijela kaznenog progona, posebno u ovom slučaju Ureda europskog tužitelja. Vidjeli smo jučer izjave gdje on misli da može sa europskom tužiteljicom kao što može sa Zlatom ili sa Turudićem kojeg je sada imenovao. Ovo sigurno neće dobro završiti po Plenkovića. Vidjeli ste u onoj raspravi, dakle, o raspuštanju Sabora, da imamo dvije mete. Meta je nesposobni Možemo u Zagrebu i tu su se po meni kolege iz Možemo navukli na tu priču gdje su odgovarali uopće na to. Trebalo se fokusirati na ovo što smo svi kao oporba potpisali i imamo ovo hrvatovanje pred izbore. I pazite ko hrvatuje pred izbore. Čovjek koji je slučajno završio u HDZ-u, koji se mislio hoće li u HNS ili u HDZ, koji se inspirirao Kardeljem i koji je sada, evo, mjesec dana ili dva mjeseca prije izbora otkrio blaženog Alojzija Stepinca. Stepinac je sve suprotno od onoga što je Andrej Plenković. Stepinac je bio spreman žrtvovati vlastiti život zbog svojih ideala, a Plenković je spreman žrtvovati i Hrvatsku radi svoje pozicije ili ovdje ili negdje u Europi. U Europi se vrata zatvaraju i to ne zatvaraju se polako, brzo se vrata zatvaraju u Europi i ovo što se događa to mu je poruka i sad mu preostaje jedino pokušati sklepati nekakvu većinu nakon izbora sa Domovinskim pokretom i manjinama, s tim da je Plenković tu u jednom velikom problemu, pazite. On ide u desno da obrani Turudića, ali ide u desno, ja sam razmišljao dugo o tome zašto Plenković to radi, jer tu radi štetu svom mogućem koalicijskom partneru. Ali koja je poanta? Ako taj potencijalni koalicijski partner dobije previše, onda će možda da opravda koaliciju s HDZ-om tražiti i Plenkovićevu glavu. Ako se ne bude moglo bez manjina, bez HSLS-a, tada ostaje i Plenković, a Domovinski pokret takav po mjeri Andreja Plenkovića je dio vladajuće većine. Tako da jako je važno da građani izađu na izbore, da se obračunamo s ovom korumpiranom hobotnicom koju je dobro opisao moj kolega Raspudić tijekom rasprave o raspuštanju Sabora i da je potopimo na dno tamo gdje joj je i mjesto. Ako ima kakvo pitanje, tu smo na raspolaganju.